Dobar dan. Ja sam Daniel Kaše, voditelj projekata u agenciji po imenu Web Burza. Mi se bavimo osmišljavanjem i realizacijom web sajtova. Između ostalog, ja sam i certificirani profesionalac za Google AdWords i danas vam se predstavljam, a na Internet Akademiji ću vas učiti naprednim stvarima vezanim za AdWords. Osim AdWordsa, učit ćemo i o naprednom engagementu u Facebook community-a preko Facebook aplikacija. Čut ćete puno nekakvih tipova i trikova kako osmisliti, kako pametno realizirati svoje aplikacije da dobijete maksimalni učinak. Što se tiče Google AdWordsa, to je jedno veliko more znanja koje vam mogu prenijeti, znanje koje je jako uzbudljivo i koje će vas potaknuti da i vi sami i osmišljavate svoje kampanje ili da nadzirete nekoga kome ćete povjeriti izradu tih kampanja. Što se tiče samih AdWordsa, naučit ćete gotovo sve. Od prvih koraka koji su kako otvoriti AdWords račun, kako postaviti kampanju, kako reći kome će se ta kampanja prikazivati, na koje ključne riječi, na kojim teritorijima, kojim jezicima. Definirat ćete te ključne riječi na koje se vaši oglasi prikazuju. Definirat ćete vaše oglase. Tematski ćete ih grupirati i to ćemo vas naučiti kako. To je jedan od najzabavnijih dijelova osmišljavanja kampanje. Naučit ćete otvoriti svoje AdWords račune, naučit ćete u njima kreirati kampanje i podesiti kome će se kampanja prikazati, na kojem jeziku, na kojem teritoriju. Označit ćete koje ključne riječi želite da trigeriraju prikazivanje vaših oglasa. Kreirat ćete svoje oglase, naučit ćete provoditi egzaktnu znanost i testiranje svojih oglasa. Naučit ćete odrediti koji od tih oglasa su bolji za vas, a koji loši i koji gutaju previše vaših dragocjenih novčića. Naučit ćete kreirati same oglase, pisati tekstove oglasa. Naučit ćete isto tako što je bitno da piše na stranicama na koje oglasi vode. Ne samo zato da bi sa takvim stranicama snižavali cijene oglasa, što se zaista može, nego da zaista i napravite nešto dobro za svoj biznis, da zapravo zgrabite osobu koja vam je pridonijela tu pažnju i kliknula na vaš oglas. I još jedna od jako bitnih stvari, naučit ćete isto tako razmisliti i postaviti ključne riječi na koje ne želite prikazivati vaše oglase. Zamislite da neko već traži vaše ime, pa nećete valjda platiti da taj još jednom klikne na vaš oglas. Želim vam još malo približiti dio koji se tiče odabira ključnih riječi. To vam je najzabavniji dio u osmišljavanju kampanje, a sad ćete čuti zašto. Zamislite da imate nekakav salon za uređivanje pasa. Zamislite da sad kreirate nekakvu kampanju za ljude koji traže nešto takvo na internetu. Pa od kuće ćete početi. Koje su to ključne riječi? Salon za uređivanje psa, šišanje pasa, trimanje pasa. I šta još? Kud bi još mogli? Kako dalje to istražiti? Možda se sami ne možete sjetiti, možda ne znate ni nikakve internet alate na kojima se to treba sjetiti. Pa najbolje ćete se sjetiti tako što ćete otići u park, sjesti na klupicu kraj nekog vlasnika pasa i pitati ga: čujte, kad biste vi ovog svog psa htjeli odvesti u salon za šišanje, šta bi vi tražili na Google uopće? Pa će vam onda neko reći salon za šišanje pasa centar, ili u Zagrebu u Sopotu salon za šišanje pasa Sopot. Pa onda kad sjednete kraj nekog drugog, taj neko će vam koji stopa ispaliti maltezeri i šišanje. I odjednom dobivate takav nekakav splet ideja koji vam se otvara da vi možete zapravo grupirati oglase tematski po pasmini. I odjedanput vam se otvori cijeli novi svijet ideja kako možete grupirati oglase. Možete imati jednu grupu koja će biti isključivo po pasmini, pa onda tamo pobrojite sve neke pasmine koje najčešće dolaze u salon. Pa ćete otvoriti grupe oglasa po kvartovima. Dakle, možda ne samo za taj kvart, nego i susjedne kvartove. U kojem god gradu jeste i tražite salon za pse u jednom kvartu, sigurno to traže i u 3-4 obližnja kvarta.
To su takve blizine da ti ljudi sigurno mogu prošetati do vašeg kvarta. Pa bez obzira što je vaš salon u kvartu A, vi sigurno možete targetirati i one koji pretražuju salon u kvartu B. Pa osim toga postoje i one neke općenite ključne riječi od kojih smo uopće i počeli. Pa sad odjednom imate nekoliko grupa oglasa, pa sad ajmo krenuti istraživati u koje doba tjedna, u koje doba dana ljudi traže na koji način. Kad vam se dogodi jedan dugi vikend gdje se spaja jedan radni dan sa nekim još praznikom, možda u četvrtak, možda u utorak, vidjet ćete da ti pretraživanja na jedan način splasnu, na drugi način porastu. Svaki od tih tematskih grupa oglasa morao je voditi na različitu stranicu kako bi bio što relevantniji osobi koja je taj oglas tražila. Osoba koja traži jedno, ako joj pokažete oglas za nešto drugo, najčešće ne klika na taj oglas. Ali osoba koja traži nešto i svoj pojam prepozna u vašem oglasu, bez razmišljenja će kliknuti, dovest ćete ju na svoj teren, na svoju stranicu na kojoj ćete joj vrlo jasno objasniti koliko to košta i gdje trebaju doći do vas i imate match made in heaven. Facebook ne dozvoljava da fan page, znači za neki biznis, na svojem timelineu objavljuje nagradne igre koje se baziraju na skupljanju lajkova ili komentara. Na primjer, da kažemo, slučajno ćemo izabrati nekoga ko je lajkao ovu sliku ili nekoga ko je stavio komentar na ovu sliku, pa ćemo ga nagraditi. Facebook to sankcionira praktički ukidanjem fan stranice. To si ne želite dozvoliti. Ono što želite je ponašati se sukladno pravilima Facebooka i za takve nagradne igre ili bilo kakav drugi engagement sa korisnicima koji nije obična objava, napraviti Facebook aplikaciju. Sad, Facebook aplikacije su u srži web sajtovi, ali prikazani u okviru Facebooka. Ono s čim možete baratati je sve s čim ste navikli baratati u izradi web sajtova, samo treba biti pažljivo osmišljeno kako korisnici koji dođu tamo ne bi odmah odlepršali dalje od dosade. Facebook aplikacija mora zainteresirati korisnika, mora zgrabiti njihovu pažnju, mora ih zadržati taj prvi put kad su došli, ali uspješne su one aplikacije koje i tjeraju korisnika da se kontinuirano vraća. I ne samo sezonski ili za vrijeme trajanja neke specifične kampanje, nego kroz cijelu godinu. Mi ćemo vas naučiti principima i jednih i drugih. Sami ćete moći planirati i oblikovati svoje Facebook aplikacije. Ja sam Anja Liker, freelance community manager i dugogodišnje surađujem sa raznim internacionalnim agencijama i korporacijama. Od razvoja interneta i World Wide Weba, komunikacija među ljudima krenula je u potpuno novom smjeru. Odjednom su svi povezani. Društvene mreže pridonijele su tome i stvorile još jednu dodatnu razinu virtualne povezanosti. Sada samo jednim klikom ljudi dolaze do informacija i ljudi iz cijeloga svijeta koji ih interesiraju. Facebook, Twitter, YouTube, Google+, Instagram, Pinterest, Foursquare, sve su to društvene mreže, odnosno social media, koje su ušle u naše živote, ali i živote svih tvrtki i nevjerojatno su bitne u marketinškom smislu. Tako je zapravo stvoren marketing na društvenim mrežama, odnosno social media marketing, koji je trenutno najbrže rastući segment internet marketinga općenito. Tako je stvoren i marketing na društvenim mrežama, odnosno social media marketing, koji je trenutno najbrže rastući segment internet marketinga. Bit nastupa na društvenim mrežama je otvoriti se prema ciljanim skupinama, prema znatiželjnima, prema vašim sadašnjim i budućim korisnicima i klijentima, te im predstaviti tvrtku ili brand na način koji vi želite da iziđe u javnost, onakvom kakvom ona doista jest. Njihova je prednost što se radi o dvosmjernoj komunikaciji u takozvanom real time-u. Tvrtki je u interesu da na vidjelo izlaze pozitivne informacije koje mogu ukazati na sve prednosti zašto bi ljudi trebali biti njen dio. Klijenti, kupci, korisnici. A kako to učiniti? Kako upravljati zajednicom ljudi koja se okuplja oko vas na društvenim mrežama? Upravo ovdje nastupa community management.
Community management još nije dobio svoj službeni domaći naziv i konkretan prijevod, pa ga za sada samo definiramo kao upravljanje, odnosno kao komunikaciju s korisnicima društveno-mrežnih kanala koji su ciljana skupina tvrtke ili brenda. To uključuje vođenje profila ili stranica na društvenim mrežama, objavljivanje sadržaja relevantnog za proizvod ili tvrtku koja se predstavlja na društvenim mrežama, te animiranje i odgovaranje na pitanja korisnika. Svi se pitaju kako početi, od kud krenuti, koji je najbrži i najbolji kanal društveno-mrežne komunikacije za nas. Što kada otvorimo profil ili stranicu, što će se onda dogoditi, kako dalje? Upravo na akademiji ćemo vas upoznati sa najpoznatijim društvenim mrežama na svijetu, koje će vam pružiti zapravo najviše za vaše poslovanje, naučiti vas koje društvene mreže odabrati za svoje predstavljanje javnosti, kako osmisliti osnovnu strategiju za nastup na društvenim mrežama, odnosno na njima, što očekivati. Također naglasit ćemo i što izbjeći u komunikaciji na društvenim mrežama, te kako doprinijeti do svojih ciljanih korisnika, kako ne biste pogriješili, poput na primjer financijskih pružatelja usluga koji su zaposlili malog iz susjedstva, a od toga nisu zapravo ni sami bili svjesni. Zapravo naučit ćemo vas kako biti dobar community manager. Proći ćemo zajedno kroz procese otvaranja profila na raznim društvenim mrežama, pravila i pravilne postavke profila i fotografija, kako biste izbjegli neke oku neugodne vizualne doživljaje. Proći ćemo i administracijsko sučelja, upoznati vas sa bitnim trikovima i ukazati na tehničke prednosti i normalno i mane tih društvenih mreža, ali i doživljaje korisnika na koje nećete baš naići u literaturi. Ali osobno smatram da će se polaznicima ove akademije najviše svidjeti case studije iz kriznog komuniciranja. Biće od onih koje su nas nasmijale, zabrinule i istinski inspirirale da budemo još bolji i obzirniji prema našim korisnicima. Primjera radi, jedan od hrvatskih fast food lanaca imao je nedavno incident sa jednom od svojih klijenata koji je uz premalu porciju hrane dobio i komadić plastične vrećice u svome obroku, a kritike koje su primili na taj račun pokušali su isprva iskomunicirati. Nažalost to im nije uspjelo, tako da su postove i obrisali kako bi ih slučajno drugi fanovi, odnosno kako ih ne bi vidjeli, ali internet je veoma velik i vijest se veoma brzo proširila. Zašto otvoriti profil na društvenim mrežama? Osim svih ovih već razloga koje sam navela, uzet ćemo za primjer Facebook, najveću društvenu mrežu na svijetu, koja ima preko 1 milijardu korisnika, koje je dosegnula još u 10. mjesecu 2012. godine. Ima odličnu platformu za oglašavanje i prikupljanje fanova, mogućnost kreiranja stranica koje ćete moći okupljati ciljanu skupinu korisnika, te se kvalitetno predstaviti unutar dvosmjerne komunikacije, a ljudi veoma vole biti uključeni, lajkati i komentirati. Nadalje, moći ćete im pružiti potrebne informacije, pa će vam se rado obratiti putem kanala Facebooka koje postoje, znači komentara, postova na wallu, inboxa ili nekako drugačije. A odgovorima ćete pridobiti njihovo povjerenje i stvoriti pozitivan imidž, dok biste neodgovaranjem i ignoriranjem mogli zapravo napraviti upravo suprotno. Ponovno je bitno ponoviti, predstavit ćete se u svjetlu koje želite da vas drugi vide. Kvalitetnom komunikacijom stvorit ćete autoritet i etablirati se kao stručnjak u vašem polju, vi ili tvrtka ili brand koji predstavljate, a Facebook je odličan alat koji će u samom tom predstavljanju i brandingu pomoći. I naravno, budite sigurni da se dobar glas daleko čuje, možda je jednako daleko kao i loš, jer korisnici Facebooka mogu jednim klikom proslijediti svojim virtualnim prijateljima takvu informaciju. Sviđa mi se, ne sviđa mi se. Time možete doći do novih korisnika, fanova, te ih pretvoriti u kupce, potrošače i klijente. Društvene mreže, a pogotovo Facebook, zapravo su jedni od najboljih alata promocije, dakle daju se veoma jednostavno ukomponirati u svoje kampanje, sustavno brendirati bilo koji proizvod, odnosno tvrtku, odnosno brand koji se želi predstaviti, a
posebna je prednost što se to može sustavno napraviti u nekakvim, ajmo reći, po nekakvim koracima. Dakle, od teasera na kojima ćete privući pozornost potencijalnih klijenata, odnosno fanova, do poslije, naravno, objavljivanja konkretnih informacija koje će uvijek biti na jednom mjestu, a korisnici će ih moći kasnije pretraživati, pa do nekakve završne faze kada ćete moći podsjećati korisnike da ta stvar postoji, da taj proizvod postoji i na taj način im dati mogućnost da vaš proizvod uistinu zapamte i da znaju da je on i dalje ovdje. Znači, jedna od zapravo najzanimljivijih i najizazovnijih community management kriznih situacija koje sam imala bila je kad sam vodila jedan veoma poznati internacionalni brand, kozmetički brand na Facebooku, koji je već dulje vrijeme imao problema sa nekakvim insinuacijama koje su dolazile naravno iz inozemstva, da brand, odnosno cijela kompanija, testira svoje proizvode na životinjama. Tako da je jedan period kada su se strane novine raspisale o tome i o tome što se zapravo događa, te naravno priložile fotografije, moram priznati da su to bili dani u kojima smo doslovno bdjeli, ja i moje kolegice koje su surađivale sa mnom, od 0 do 24 na Facebooku ne bi li se nešto objavilo, odnosno dogodilo, na što bi trebali spremno reagirati u roku od nekoliko minuta. Znači, PR objave, odnosno odgovori, bili su spremni za postanje, mi smo samo trebali čekati ko će to prvi napisati. Dani su bili nevjerojatno dugi, ali moram reći da smo to jako uspješno riješili. Eto, do idućeg puta. Ja sam Anja Liker, vidimo se na Internet Akademiji i drago mi je da ću svoje znanje i iskustva moći podijeliti s vama. Moje ime je Petar Kozje. Ja sam general menadžer u Endori, agenciji za razvoj internet stranica. U Internet Akademiji predavat ću optimizaciju internet stranica. Pitanje za $1.000.000 je kako biti prvi na Google. Google je u zadnjih, recimo, 12 godina dobio nevjerojatno veliku publiku i postao je vodeći pretraživač na internetu. U njegovom periodu nastanka, znači ja sam ga pratio i u vrijeme kad je bilo nevjerojatno puno pretraživača, Google se pojavio prvi, ima nešto novo. Znači bio je jednostavan, oni nudio samo pretraživanje dok su ostali nudili trgovinu, novosti i razne usluge. Google svojim jednostavnošću, znači nuđenja samo pretraživanja, postaje vodeći. Danas ima kultni status na internetu da gotovo ljudi poistovjećuju internet sa Googleom isto kao što poistovjećuje Facebook sa društvenim mrežama i online druženjem. Taj kultni status je danas došao do tog nivoa da u našem jeziku koristimo čak izraz googlanje. Znači mnogo puta kad se nešto niste znali, ljudi su rekli progooglaj. Znači Google je postao toliko jak na tom području i prisutnost na Google je nevjerojatno bitna. Mnogo puta mi se dogodilo da klijenti su upisivali svoju stranicu u Google bez da su probali prvo adres bar upisati, nakon toga bi ju nazvali i javili da njihova stranica ne postoji. Znači ljudi ne razlikuju Google od interneta. Znači prisutnost na Google je nevjerojatno važna. Na Google je također jako bitno da se izlistate na prvih par stranica, zato što prvih par stranica je pokazano da je ono što ljudi gledaju. Niko ne odlazi nakon 5. 6. stranice pretraživati. Znači ako ste prisutni na prvih par stranica, uspjeh vam je zagarantiran. Moj prvi savjet, koji ću ponoviti nekoliko puta, da biste stranicu dobro optimizirali za pretraživače, prvi bitan i ključan kriterij je da idete fair. Znači fair play je jako bitan u osvajanju prvog mjesta na Google. Na Google rank je nešto što se postiže sa vremenom i radom. Postoji mnogo načina na koji možete prevariti Google, ubrzati vaš čas na Google, ali ako to Google sazna, mogu bi diskreditirati vašu stranicu te biste se mogli vratiti na nulu. Mnogi poznati svjetski brendovi su doživjeli to kao BMW prije par godina. U svom 12-godišnjem radu u razvoju internet aplikacija gledao sam kako se mnogi kriteriji za postizanje Google ranka mijenjaju. Znači ono što je bilo važno prije 5-6 godina, danas više nije važno, ali neke osnovne stvari su uvijek ostale bitne. Google vašoj stranici dodjeljuje određenu ocjenu. Ta ocjena je primarno bazirana na sadržaju i kvaliteti sadržaja na vašoj stranici.
Također, bitna je pozadina, što se događa u pozadini iza stranice. Mnogi SEO stručnjaci širom svijeta će vam pokušati prodati jednu veliku filozofiju koja je za toga, ili vam čak neće htjeti otkriti većinu svojih trikova. Čak sam sreo nekoliko SEO stručnjaka koji SEO optimizaciju smatraju religijom. U svom predavanju podijelit ću s vama neke od metoda i procesa kako možete unaprijediti vašu stranicu i postići bolje izlistavanje na Google. Ono što je bitno kod razumijevanja internet stranice je da Google ne vidi dizajn i slike koje su postavljene. Google primarno gleda vaš sadržaj koji se nalazi na stranici. Osim sadržaja, bitno je način na koji je taj sadržaj formatiran. Bitni su naslovi, paragrafi, page titlovi, opisi te stranice. Znači kompletna pozadina vaše stranice koju će Google indeksirati. Da bi vaša stranica bila što kvalitetnija, bitno je pratiti neke vodilje. U mom predavanju govorit ću kako da optimizirate vašu stranicu, kako bi Google bolje pretražio, kako bi bolje vam podigao rang na stranici. Da biste to postigli, bitno je da pratite neke određene kriterije pri kreiranju vaše stranice. Znači Google zna čitati primarno vaš sadržaj i vaš pozadinski kod. Dizajn vaše stranice Google apsolutno ništa ne znači. On je bitan za prezentaciju pred korisnicima. Za Google je nevjerojatno bitan sadržaj koji se izlistava. Naprimjer Wikipedia koja dizajnom nije atraktivna, ali je redovito prva na Google, zato što nuži sadržaj koji korisnici traže. Pri kreiranju tog sadržaja jako su bitni naslovi, paragrafi, način na koji je tekst formatiran, pozadina stranice, opis stranice, page titlovi. Također poveznice koje ne smiju biti mrtve, već moraju voditi na žive linkove. Mrtvi linkovi su poveznice u vašem tekstu koje Google kad indeksira, unutra vidi link na neku stranicu. Ako Google ne može doći na tu stranicu, automatski smatra to mrtvim linkom. Taj mrtvi link automatski degradira vašu stranicu. Znači jako je bitno pri formatiranju teksta da svi elementi budu popunjeni kako bi vaša stranica bila bolje rankirana. Kao što sam rekao na početku mog govora, da je jako bitan fair play. Ja ću vas naučiti kako igrati fair play i kako vašu stranicu optimizirati za Google na ovom predavanju. Proteklih 6 godina od kad radimo u Endori, imali smo nevjerojatno puno klijenata koji su nam dolazili sa internet trgovinama ili korporativnim stranicama koje nisu imali dobar Google rank. Također su nevjerojatno puno novaca ulagali u SEM, Search Engine Marketing, gdje su plaćali plaćene oglase kako bi dobili rank. No također, rank se može dobiti na drugi način. Možete dobiti kvalitetom vašeg sadržaja i dobrom prezentacijom za Google indeksaciju. Također im postoji nekoliko alata putem kojih možete poslati vaš sadržaj Google koji će nakon toga indeksirati. I možete dobiti kompletan uvid što je indeksirano. S vremenom ćete vidjeti kako na Google vaš sadržaj izlistava sve gore. Od ključne važnosti da naglasite stvari koje želite da se prikažu pretraživaču. Također morate razmišljati kao korisnik koji pretražuje tražilicu i dolazi do ključnih informacija. Morate zanemariti neke kriterije koji su vama bitni, već oni koji su bitni tom korisniku koji pretražuje. Iz praćenja uputa u ovom predavanju možete vidjeti kako vaš rang na Google raste. To je određeni period od par tjedana ili par mjeseci koliko Google treba da indeksira vašu stranicu. No nakon tog perioda vi ćete dobiti jedan zavidan rang koji ne možete lako skinuti dole. Također možete preći preko vaše konkurencije ako ste bolji i pratite određena pravila. A sve to možete uz relativno malo ulaganja i više truda posvećeno vašoj stranici i sadržaju te stranice. Ključna stvar vašeg uspjeha također je pozadinski sustav koji pokreće vašu stranicu, koji će sve ove SEO bitne kriterije uspjeti procesuirati van. Znači bitno je da se generira XML sitemap koji će Google znati pročitati. Također friendly SEO ili URL-ovi koji nešto govore, znači predstavljaju linkom taj sadržaj koji je na toj stranici. Osim toga, potrebno je u sustavu imati mogućnost da se svaki opis, znači meta description, može urediti. Isto tako kao i page title. Tako da biste sa tim nekim malim stvarima uspjeli Google naglasiti da se radi o stranici koja govori o tom sadržaju. Taj sustav koji pokreće vašu stranicu trebao bi također pratiti neke od novih standarda kao RSS, integracija sa Facebookom, Twitterom ili HTML5 tehnologije. Jedna od najbitnijih stavki vaše internet stranice je vaša mapa weba, gdje će biti prikazani svi linkovi na vašoj stranici. Nakon što imate kvalitetnu mapu weba, nju ćete poslati putem Webmaster Google Toolsa, Google
i Google će nakon tome indeksirati sadržaj sa tih stranica. Jako je bitno da oni linkovi koji ste poslali nisu mrtvi. Također ako postoji neki link koji Google ne može pročitati ili postoji greška u njemu, Google će vas o tome obavijestiti. Te nakon nekog vremena ćete moći imati uvid u kompletnu indeksaciju vaše stranice. Putem ostalih alata kao Google Analyticsa možete pogledati kako vaš promet raste. Također možete vidjeti ključne riječi putem koji su vas našli. Na temelju tih kriterija možete početi stvarati vašu online kampanju. U ovom predavanju uvest ću vas u svijet internet optimizacije. Pokazat ću vam koje alate koristiti za slanje vaših sadržaja Google. Također pokazat ću vam koje su bitne stvari u sadržaju vaše stranice. Proćemo također kroz kod i neke nove tehnologije. Kako biste dobili kompletan uvid u sve što vam je potrebno za kvalitetnu optimizaciju vaše stranice. Bez obzira li vi to sami ili će to neko drugi odraditi za vas.